prvoj ligi, a iza branice trenera Vlade Bertovića u dvije domaće utakmice ostvarile su dvije važne pobjede u dvorani Gradski vrt. I dok se trijumf protiv posljednje plasirane Lokomotive očekivao, Vodene su iznenađujuće s visokih 4-1 pobjedile favorizirani sastav iz Pule. Pula je ipak ekipa iz vrha, no napokon se djevojkama ono otišlo na našu stranu. Takva tri meča smo izgubili, gusta, sad smo ih jedan meč dobili, no cijela liga će zapravo do kraja biti takva neizvjesna, bit će puno takvih mečeva i kod djevojaka zapravo tu ništa ne zna. Praktično od 8. tamo do 4. mjeseca to je sve u razmaku od jedne pobjede. Što se momčadi Vodenih tiče, tu je sve očekivano. Ostvarene su dvije važne pobjede i ostanak Osječana nije bio upitan ni uoči početka sezone. Zna se kako su Split i Transagram dvije najslabije ekipe, pa se može očekivati miran završetak sezone za muški dio sastava. Rad će dakle biti usmjeren na djevojke koje očekuje neizvjesna borba do posljednje kola. U startu smo već znali u odnosu na sastave momčadi da će to biti tako neka sredina tablice, da li ko jedno mjesto gore dolje, dakle tu nema nikakvih problema. Ako djevojke smo znali da će biti to pakleno i praktično kažem u 4 meča na nož, mi smo jedan dobili nažalost, mogli smo i sva 4, ali tako je to i bit ćemo stvarno koncentrirani na djevojke da probaju sačuvati status superligašica. U Osijeku se dobro radi s mladima u obje konkurencije i ne samo u Vodovod Osijeku, već i u Olimpiji, pa se za budućnost ovoga sporta ne treba brinuti. Što se Vodovod Osijeka tiče, u sljedećem kolu koje se igra tek 24. ovog mjeseca, momčad će dočekati u domaćim susretima sastav zadarskog Donata i Splita.